Mario Gavranović, novi igrač Rijeke. Za početak, Mario, dobrodošao. Stigao si u Dubaj u ponedjeljak na večer. Utorak si potpisao ugovor na 2,5 godine, već si odradio i prvi trening. Za početak, kako su dojmovi? Jako sam sretan što sam ovdje. Ekipa ima vrlo puno kvalitete. Ja se nadam da ću pomoći ekipi da postignemo te ciljeve ambiciozne koji klub ima. Zašto si izabrao Rijeku? Pa zato što je sportski direktor pokazao veliko zainteresovanje za mene. Sve su radili da bi me doveli ovdje i to se meni jako dopalo. I zato sa mojim menadžerom smo razmislili, odlučili da je ovo jedna vrlo dobra opcija za budućnost moje karijere i jako sam sretan što je sve to dobro uspjelo i što sam ovdje sa novom ekipom. Spomenuo si da si video o novom kampu. Koliko zapravo znaš o Rijeci, o gradu, o klubu, o svemu što se događa? Pa ne znam puno, ali ovih zadnjih 7 dana sam se malo raspitao, malo sam i sam pogledao i znam da je veliko oduševljenje za Rijeku trenutno, za sve te ciljeve koje sada klub ima i to mi je jako drago i kao što sam rekao, nadam se da ću ja pomoći da donesem svoj dio da bi se taj cilj ostvario. Je li Tasmir Kajević savjetovao nešto? S njim se nisam bio čuo dok nisam ovdje došao, ali jako mi je drago što je on ovdje, znam da je jako dobar igrač i da će i on sigurno svoj doprinos dati za ovaj klub. Prije nekoliko godina prijateljsku utakmicu na pripremama odigrali su Rijeka i Cirih. Tada je za Rijeku branio Ivan Mance, zamjenik sportskih direktora koji je bio uključen sad u ove pregovore. Ima jedna zanimljiva anegdota ako bi nam ispričao. Pa bio je korner tada, ja se sjećam da golman je izašao i umjesto lopte potrafio je moju glavu. Komad zuba mi je tada izbio i ja sam slučajno to saznao dok smo pregovarali u Cirihu kad je došao, pa je bilo smiješno se sjetiti baš da golman Rijeke trenutno je i sportski direktor u Rijeki, pa smo se malo smijali o tome, ali dobro je što je na kraju sve dobro završilo. Hrvatska javnost je zapamtila prije svega po 2 gola za Švicarsku na Poljudu u pobjedi 4-2 protiv Hrvatske. Evo sada si stigao u Rijeku, Rijeka se bori za naslov prvaka sa Dinamom. Kako su tvoje očekivanja tom planu i koliko uopće znaš o Hrvatskoj ligi? Pa ja sam pratio uvijek Hrvatsku ligu, naravno da je Dinamo uvijek bio moćni od drugih klubova, ali u ovih zadnjih godina primjećuje se da Rijeka je dosta uložila i dosta toga radi da bi se to promijenilo ili da bi makar mogli biti opasan kandidat za naslov prvaka i to moramo mi igrači da pokušamo da uzvratimo klubu i da uradimo sve da bi doveli Rijeku što više gore moguće. Mario, hvala ti i još jednom dobrodošao. Hvala puno.